Nema sviraša, svira. Evo ga ovaj svira. Dobro. Ovo je proradilo. Ispravljač. Ovo je sad velika brzina. Sve ćemo prebacimo na manju brzinu. Ovo je neutralni položaj, ništa. A ovo je položaj mala brzina. Baš je malo. Znači ovo dobro sve radi kako treba. Znači ovdje je isključeno. Fast. Baš ga duva. Ajde, oči da sviraš, Dule. Biće to dobro. Hoću da probam da vidim da ga priključim. Zvučno, da vidim kako će da svira. Ovo je važno da sad mehanički radi dobro.
Thank you.